što mogu reći u ime odbora, to je da u prvom redu smo zadovoljni dobivenim informacijama. Mislim da dobar dio tih informacija treba ostati isključivo za nas. Onaj dio koji je bitan za građane, to je da građani mogu biti mirni, da mogu biti sigurni. Ovo je incident, ali doista naglašen incident koji se dogodio i koji se ne smije ponoviti. Dakle, Hrvatska je članica NATO-a, Hrvatska ima i vlastite snage koje su dovoljne za ovaj moment odgovoriti bilo kakvim ugrozama, a ugroza, nadajmo se, vjerujemo da neće biti. Imamo li informacije, jesmo li bliže otkrivanju odakle je taj dron ispaljen? Ispričavam se, došao vas čujem. Jesmo li bliže otkrivanju odakle je taj dron, od koga je ispalio? Dakle, o tome neka govori ministar, da li smo blizu ili nismo. Mislim da ovog momenta, opet ću vratiti fokus na ono što cijelo vrijeme govorim, ono što je bitno, to je da je taj dron letio i zadržao se na nebo tri NATO članice nekakvih 50 minuta. Nitko nije reagirao, nitko nije prepoznao opasnost. To je ono što je bitno. Sve ovo drugo manje bitno. Prvi dan nakon ovog nesretnog događaja rekli smo da će istraga ići u dva pravca. Jedan je bio pravac ono što je radilo državno odvjetništvo zajedno s ranje sa MUP-om i krimom vojnom policijom. Odnosilo se na samo mjesto gdje je letjelica pala i izuzimanje svih onih nalaza i donošenje zaključaka. Istovremeno, paralelno s tim smo išli prema članicama NATO-a, svatko na svojoj razini. Premijer je kontaktirao premijere tih zemalja, isto tako ja ministre obrane, načelnik glavnog stožera, načelnike, a vojno obavještaj i obavještaj na svoje partnere u tim zemljama s ciljem, prije svega prikupljanje podataka, ali isto tako razumijevanja do čega je došlo u kojem momentu. Naravno da je to dalo i određeno saznanje i po pitanju onoga što se događa unutar radarskog sustava Rumunjske, Mađarske, Hrvatske. Nakon što se svi podaci uvežu, dobit ćemo i jasniju rutu. Za sada imamo rutu do onog trenutka kada se prvi puta letjelica pojavila na radarskom sustavu Rumunjske. Dakle, možemo utvrditi da je dolazi sa područja Ukrajine, ali je sad pitanje onog dubine prostora gdje se odakle ispaljeno, odnosno odakle lansirana besposebni sustav i na koji je bio u tom trenutku u Ukrajini. Ono što je bitno je da sam razgovarao isto tako i sa ministrom obrane Ukrajine koji nam je davao određeno saznanje, isto tako će biti i dalje, prije svega odnosi se na samu tehničku dokumentaciju besposebnih sustava letjelice Tupoljev 141, koje prije svega moramo razumjeti zbog samih modifikacija koje je pokazala istraga da su neslučajne određene letjelice. Isto tako, u okviru tih modifikacija promatrali smo i samu aviobombu, odnosno sve ono što je pronađeno u tom trenutku, kako bi jasno i definirali da li je ovdje biti riječ o pogrešci, da li je riječ o namjeri, da li je riječ o nekom trećem mogućem scenariju. Isto tako su ti svi bitni podaci i za nas, ali isto tako za ostale članice NATO. Također ovaj tjedan ja sam bio i na izvanrednoj sjednici ministara obrane NATO-a gdje smo isto tako potencirali ovaj događaj. Iskoristio sam taj trenutak gdje upoznam i glavnog tajnika Stoltenberga o dijelom detalja ove istrage koje smo od tog momenta na način da ukažem na samu ozbiljnost. Također i njegov stav kao i stav većine naših članova saborskog odbora bitno promijenio u odnosu na ono što smo imali prije nekoliko dana, ali samim tim je i isto tako se promatram naučenu lekciju. Definitivno da ako se to četvrtka niti jedan obrambeni sustav, bilo koje zemlje članice više nije na istoj razini pripremljenosti, isto tako proučavanja samo onoga što se događa u radarskom sustavu. Koji je vršio prvotnu komunikaciju sa NATO-om, pošto Stoltenberg, gospodin Stoltenberg očito nije bio uopće dobro obaviješten, niti je znao, zapravo vidjelo se po njegovom tweetu koji dan se to dogodilo, niti je znao gdje se dogodilo, niti je li bilo naoružano ili nije bilo naoružano, tko je vršio tu komunikaciju? Dakle, prvi dan kad se dogodilo, dakle, mi smo imali ujutro odmah koordinacijski sastanak Ureda Vijeća za nacionalnu sigurnost, gdje su bile gotovo sve sastavnice domovinske sigurnosti i svako je u pravilu dobio određen zadatak za komunikaciju.
Prema onim saznanjima što smo imali to prvo jutro, a to je da je na osnovu onoga što sam mogu utvrditi iz dijelova letilice koje su bile iznad zemlje, jer tada još istraga nije krenula u smislu da smo krenuli unutar zemlje, odnosno kopavati je, vidjelo se da je riječ o izviđačkoj besposljenoj letilici sovjetske proizvodnje i temeljem toga smo i očekivali da ćemo naći ono što se u pravilu njoj u izvornom smislu i nalazimo. Na osnovu toga su i dane informacije da reći o izviđačkoj letjelici. Naravno, kako... Znači, vi ste obavijestili gospodina Stoltenberga da nije bilo naloga? Naravno, zamjenika glavnog tajnika o što je pronađeno. I da je to iznad Zagreba, Pavel? Ne. To je on rekao iznad Zagreba? Ne znam koja njemu dao te informacije, ja sam rekao da je ovdje, to je Pavel. A nakon toga istraga je išla u drugom pravcu već od petka. Ali tko je kriv za te loše informacije koje je imao gospodin Stoltenberg? Ja bi to morali vidjeti unutar njegovog kabineta stvarno koji njega je brifirao i informirao. Dakle, kako istraga išla, tako su se dijelili informacije i prema hrvatskoj javnosti, ali su tako i prema ostalim zemljama članicama. Dakle, svatko na svojoj razini. Isto tako, nakon onoga što je gospodin Stoltenberg izjavio da nije bilo naoružano, nakon poznavanja sa dijelom ovih rezultata istrage, promijenio i mišljenje. Tako da, uistinu ko je u ovom trenutku ga izbrifirao, ne bih vam to znao reći, ja znam ono što je poslano i prema ostalim zemljama članicama NATO saveza koji su uključeni u ovaj događaj, ali isto tako i zamjenika glavnog tajnika koji sam ja osobno razgovarao s njim i rekao što se dogodilo, isto tako i kolegama u Mađarskoj i u Sloveniji i u Rumunjskoj, ali isto tako i u Ukrajini. Dakle, svi su imali jasne informacije kao i to što se pojavljivalo u hrvatskim medijima. Međutim, vidjeli smo isto tako svjedoci na osnovu naših sustava informiranja, da se puno puta uključe akteri koji nisu bili niti na samo događaj, niti su upoznani sa rezultatima istrage, ali imaju pravo dati nekako svoje vizije, svoje mišljenje i naravno da onda dolazi do jedne konfuzije koju smo doživjeli u medijskom prostoru. Ali vi ste najavljivali stvari da ćete reći koje niste rekli, da ćete već sljedeći dan reći otkuda je ispaljeno, pa je li to bilo možda malo brzo pleće s vaše strane? Naravno da nije, jer informacije koje su se tražile bilo su postavljene pitanja novinara, ja sam rekao da ćemo ovog trenutka da istraga bude završena, što u konačnici činimo sa svakim rezultatom istrage koji je pokazao se kao materijalna dokaz, mi smo mogli izaći. Ovdje govorimo o situacijama koje će nastati na osnovu prikupljenih informacija, isto kao što se pojavila tvrdnja da je NATO nekog obavijestio. Ne. U Teronu u Španjolskoj znači, se prikupljaju informacije sa svih radarskih sustava. Ali vi ste petak rekli da ćete u subotu reći odakle je dron? Da, ali nemojte tiskati istražitelje da donose nekakve zaključke. A to ste vi rekli? Vi ste rekli da ćete reći u subotu? Ja sam rekao što smo mi uputili. Dakle, i svaki puta kad kažem nešto, kad izađem, ja vam stvarno iza toga imam povod.